Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U Ubrčanskom pododjelu za osobne dokumente od početka godine svakodnevno raste broj podnositelja zahtjeva za izdavanje putne isprave. Mi smo znači uzeli određene statistike koje vodi naše pododjeljenje koje je znači nadležno za izdavanje putnih isprava i primijetili smo znači na osnovu takvih podataka da je u vremenskom periodu od 1.1.2017. godine pa do 22.2017. godine broj zahtjeva za izdavanje putnih isprava sa kojim su se obratili građani Bosne i Hercegovine sa prebivalištem u Brčko distriktu nama, povećan za cirka 900 zahtjeva. Evidentno gužve su i nastale radi određenih znači informacija koje su se pojavile u medijima od strane Agencije za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka koja je u proteklom vremenskom periodu na svojoj službenoj stranici obavještavala građane Bosne i Hercegovine o eventualnom zastoju u izdavanju putnih isprava nakon 21. marta. Međutim, ono što je ohrabrujuće jeste da je ista agencija 22.2017. godine obavijestila opet građane Bosne i Hercegovine putem svoje stranice da je i raspisan tender za nabavku pasoških knjižica i da do eventualnog zastoja koji je najavljivan najvjerovatnije neće ni doći. Pa znači ovako radi poštivanja znači zakonskih rokova koji su propisani prilikom izdavanja putne isprave, pododjeljenje za lična dokumenta, odnosno odjeljenje za javni registar je u stvari nadležno da se pobrine da takvi zahtjevi budu riješeni u roku koji je propisan zakonom, odnosno ukoliko se podnosi zahtjev za pasoš putem redovnog postupka, rok za izdavanje 30 dana, dok je rok za izdavanje pasoša koji se radi po hitnom postupku 72 časa. Naša dužnost jeste da ispoštujemo te rokove i samim tim mi smo dužni ukoliko dođe i do ogromnog povećanja broja građana sa zahtjevima koji su upravljeni ka nama, da pokušamo iznaći rješenje blagovremeno kako u stvari ne bi doveli do propuštanja ovakvih rokova. Znači u toj obusmjenu? Ako bi došlo do potrebe, mi ćemo uraditi sve što je u našoj mogućnosti kako bi građan mogao ostvariti znači, svoje pravo koje mu garantovano zakonom u roku koji je i rekao zakon koliki je, što znači da bi i bilo i postojanje mogućnosti za potrebu rada i u drugoj smjeni ovog pododjeljenja. Održana je redovita izvještajna skupština Planinarskog društva Granaš. Usvojili smo izvješće o radu, financijsko izvješće, usvojili smo plan rada za ovu tekuću godinu. Plan rada je prilično opširan da sad pričam o tome, ali evo, između ostalog, znači nastavljamo radove oko planinarskog doma. Imamo ekipu koja ide na Himalaje, pokušat ćemo i njih malo podržati u tome i financijski i na drugi način. Donijeli smo odluku da ćemo se učlaniti u savez, Planinarski savez Herceg Bosne. Inače, do sad smo bili članovi Planinarskog saveza Bosne i Hercegovine. Već ti zbog određenog niza okolnosti donijeli smo odluku da prelazimo u ovaj savez Herceg Bosne. Planinarski dom je pokriven, ubačena je stolarija, ugrađena, sad slijede instalacije, slijedi žbukanje, lazure, fini radovi, sredstva smo osigurali, znači s ovim sredstvima trenutno što imamo mi možemo slobodno reći privest kraju, ali ostaje puno toga još ono fini radova, ali to ćemo. Ovo sredstava što imamo i ovo do sada što je bilo, otprilike negdje 90 do 100 tisuća maraka je uloženo sa kupovinom zemljišta, sa radovima na putu, jer mi smo prosjekli put od 1400 metara, nasuli ga. Približno, evo, 90 tisuća maraka možemo otprilike reći da je. Struju smo uradili, doveli smo struju 1400 metara, znači
dom je daleko od prve trafostanice, 1400 metara. Znači, to smo uradili, ogromna sto sredstva, ogromne investicije, ali evo, nadamo se da ćemo uspjeti to izgurati, vidjet ćemo, pred nama je. Pa mi imamo redovite te izlete i pohode koje već dugi niz godina radimo. Znači, između ostalog je, evo, redovno već par godina, 4-5 godina, Medvednica, tradicionalno to se održava u proljeće, pa evo i ove godine ćemo tamo se odazvat, pa planiramo posjetu, odnosno pohod na najviši vrh Hrvatske, Sinjal, to je planirano u 5. mjesecu, pa između ostalog, evo, Kutjevo, Bobovac. U dvorani Doma kulture u Seonjacima održan je 8. tradicionalni pokladni turnir u prstenu Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata HVO-a Herceg Bosne. Učesnik sam 108. brigade, veteran dragovoljac, i ovo je naš već, mislim, 10. turnir u prstenu koji organizujemo uvijek uči poklada, zadnji zadači vikendu prije poklada organiziramo ovaj turnir. Turnir se već održava, mislim, 10 puta, ovo je 10. jubilarni. I prošle godine je bio u Boću, pretprošle je bio u Zoviku, evo ove godine opet dešao u Senjake, i drago da smo mi domaćini. Ekipa ima priličan broj, prijavio je se. Mislim da će do jutarnji sati trajati. Pravila prstena su toga u turniru, znači igra se u 201, u 201 se igra, i onda igra se na ispadanje ekipa na ekipu i nema popravnoga, nema sad, kao što se ima na nekim turnirima, znači svako sa svakim da igra, ovo znači koliko god izvuče da je ispadanje, i sad tako se preskleđe dalje. I eto, nadamo se dobrim rezultatima i borit ćemo se da pobjedi bolji. 8. puta organiziramo zimski ovaj pokladni turnir u prstenu, i kao i svake godine i ove godine, jako puno ljudi, puno sudionika, prijavljenih je već 16-17 ekipa, bit će vjerojatno i 20 do samog početka turnira, jako puno ljudi, dakle, sudionika Domovinskog rata, pripadnika 108. brigade. Ovu prigodu koristimo, naravno, prije svega da se družimo u ovim dugim zimskim noćima, da razmijenimo iskustva i uspomene koje nas vežu za taj Domovinski rat i za Hrvatsko vijeće obrane, dakle za 108. brigadu. Jedna lijepa tradicija, samim tim njegovimo tradiciju unutar našeg naroda, igranja prstena u ovo pokladnje vrijeme, i evo, to je jedna lijepa i draga manifestacija, svake godine sve posjećenija, sve ljepša. Vjerujem da su ljudi sretni i zadovoljni, i to vidimo jer je svake godine sve više ljudi nazočno na ovom našem turniru. Ja ću također iskoristiti prigodu da evo, putem vaše televizije koja redovito prati i našu udrugu, ja zahvaljujem naravno vama, ali ću iskoristiti prigodu da prije svega pozdravim sve pripadnike 108. brigade Hrvatskog vijeća obrane, osobito one koji nemaju mogućnost ili prigodu biti, koji su danas diljem svijeta rasuti. Od srca ih pozdravljam, želim im sve najbolje, želim da iskoriste mogućnost, kad god budu bili u mogućnosti, da dođu, da sudjeluju, da se druže s nama. Evo, pozdrav vama i vašim gledateljima. Kao što je to već tradicija, i ove godine u ulicama Mostara prošetala se vesela karnevalska povorka. Kao što je to već tradicija, i ove godine ulicama Mostara prošetala se vesela karnevalska povorka. Predvodile su je mostarske mažoretkinje u spratnju Hrvatske glazbe Mostar. Djeca osnovnih škola, vrtića, ali i prolaznici neometano su defilirali ulicama uz glazbu, pjesmu i smijeh. Ni ove godine nije nedostajalo duhovitosti i mašte, a u šarenu lumaski pronašli su se Indijanci, kornjače, princeze i superjunaci, a kao i do sad, mališani su se potrudili biti originalni.
Ove godine su bile tri mostarske škole. Riječ je o osnovnoj školi Ilići Mostar, osnovna škola Ci Mostar i osnovna škola Antuna Branka Šimića sa svojim grupama. Imali smo inače i ustanove Dječji vrtići Mostar koje su ove godine se pridružili sa dvije svoje skupine. Jedna skupina su bili prometni znakovi, stvarno su bile preslatki, jagodice. Inače, to su skupine iz dva mostarska vrtića, mostarska vrtića i naravno osnovne škole. Nakon zajedničkog fotografiranja ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače, svi sudionici počastili su se slaznim krafnama. Utakmica 19. kola Premier lige Bosne i Hercegovine između Meta Lege i Širokog Brijega završena je rezultatom 1:0. Pratili ste vijesti Posavske televizije. Hvala na pozornosti i uživajte u ostatku večeri uz naš program.